Pero Ćosić dugogodišnji je saborski zastupnik, diplomirani inženjer građevine, poduzetnik, predsjednik HDZ-a Brodsko-posavske županije. Ime je koje u HDZ-u, ali i biračima u 5. izbornoj jedinici znači stabilnost i vjerodostojnost. Dame i gospodo, Pero Ćosić. Zahvaljujem. Cijenjeni predstavnici medija, dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam. Evo odmah na početku želim reći da mi je iznimna čast, to sam po 4. puta kandidat na listi Hrvatske demokratske zajednice, kandidat na listi stranke koja okuplja hrvatski narod u zajedništvu i čije vodstvo pouzdano upravlja našom zemljom. Naravno da mi je bila iznimna i čast biti saborski zastupnik u ova prethodna 3 mandata gdje sam se zalagao posebice za teme koje se tiču zaštite okoliša, graditeljstva, gospodarstva, prometa i infrastrukture. I u narednom mandatu nastavit ću raditi tako u istom smjeru, zalažući se za snažno gospodarstvo i za snažnu infrastrukturu naše Slavonije. U svom radu nekako sam spojio ono iskustvo politike i iskustvo koje sam prije stekao u realnom sektoru i nastavit ću i dalje raditi na tim temeljima, pomažući naravno svim građanima Republike Hrvatske, a posebno ovih naših krajeva. Između ostalog zalagat ću se za proširenje djelatnosti fakulteta sveučilišta u Slavonskom Brodu, zalagat ću se za bolje uvjete u osnovnim i srednjim školama, zalagat ću se za izgradnju i modernizaciju sve cjelovite prometne infrastrukture, s posebnim naglaskom na modernizaciju željeznica i davanju još većeg značaja riječnoj plovidbi. Naravno da ću se zalagati i za razvoj gospodarstva cjelovito, s posebnim naglaskom na očuvanju onih postojećih radnih mjesta, na većim plaćama i naravno uvođenju novih, modernih i inovativnih tehnologija. Pa pozivam sve naše sugrađane da 17. iziđu na izbore, da svoj glas i svoje povjerenje daju listi HDZ-a. Nama koji smo se dokazali da smo dosljedni, da smo se dokazali, da smo uradili ono što smo obećali i da smo spremni za sve izazove. Hvala vam lijepo.